Lijepi pozdrav svima, moje ime je Marija Olujić, studentica sam 6. godine studija medicine i evo drago mi je da se vidimo makar i ovako u virtualnom svijetu ovogodišnjeg tjedna mozga. Pa s obzirom da imam tu čast imati posljednju prezentaciju na ovogodišnjem tjednu mozga, mislim da je vrlo prikladno da s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, da zaključimo i ovogodišnji tjedan mozga s temom moderna tehnologija, opravdani strah ili sigurna zona. Pa krenimo. Dakle, sigurno vam je svima jasno da kroz prethodna tisućljeća bilo je vrlo teško doći do bilo kakvog odgovora i na kakvo pitanje. Kao i svaka dobra priča koja počinje sa onim nekad davno, jednako tako nekada davno ljudi su sjeli na zemlju, pogledali u nebo i u zvijezdama tražili odgovor na svoja pitanja. A danas, zahvaljujući ovom cijelom napretku tehnologije, gledajući samo na trenutak na internet, jednim klikom miša dobijamo nebrojene odgovore na sva moguća pitanja. Upravo zato znanstvenici su se zapitali da li nas to čini manje ili više inteligentnima. Pa evo, dopustite mi da kroz ovu prezentaciju vam predstavim istraživanja i studije rađene diljem kugle zemaljske koje nam daju odgovor upravo na to pitanje kako ova moderna tehnologija utječe na nas. Iako se smatramo inteligentnijima i sposobnijima nego što je to nekada davno bilo, i dalje ljudski mozak može odrađivati samo jednu funkciju u jednom trenutku, a to vrlo lako možete primijetiti kada vas bilo što omete da ste manje učinkoviti. Pa čak i ako se čini da klikom prsta imamo cijeli svijet na dlanu, to nije nužno uvijek tako. Što to zapravo znači? To znači da i dalje, osim same tehnologije, osim samog uređaja, ljudski faktor je taj koji je ključan. Dakle, trebamo čovjeka. I to na koji način? Mislim da ste svi svjesni da ove silne gigantske kompanije iz Silikonske doline i dan danas imaju veliki utjecaj na nas i imat će u budućnosti. Ali na koji način? Ne samo uz pomoć tehnologije s kojom se služe, već dapače uz pomoću ljudskog faktora. To znači njihovi silni informatičari, sve one koji su angažirali dizajnere, analitičare, ali posebno neuroznanstvenike. Zašto su baš odlučili angažirati neuroznanstvenike? Iz čistog razloga jer neuroznanstvenici znaju kako djelovati na primarne instinkte koje mi posjedujemo. Što to znači i na koji način su ove gigantske tehnološke tvrtke to postigle? Pa razmislite samo o primjerima koje ću sada iznijeti. Dakle, nalazite se u situaciji gdje na društvenoj mreži imate mogućnost da vaši prijatelji koji su na društvenoj mreži označili su da su zainteresirani za nekakav događaj u okrugu vas. Vi imate onaj prirodni, instinktivni osjećaj da i vi trebate biti prisutni. Ili jednako tako djeluju na način da vam pokažu nekakvu ponudu na internetu koju istovremeno gleda još 10-ak ljudi osim vas. Imate potrebu da baš vi budete ti koji ćete tu ponudu prvi preuzeti, kupiti. To se naziva fear of missing out. I to je način na koji vi strahujete da ćete nešto propustiti i podiže vam se razina adrenalina. Ali osim toga, oni su učinkovito djelovali ne samo da utišaju naše sposobnosti razumnog promišljanja, nego i da na neki način nam vrate povratno kao osjećaj zadovoljstva. Na koji način? Aktivirajući sustav nagrađivanja. Sustav nagrađivanja u ovom slučaju, za razliku od malo prije povišene razine adrenalina, on zapravo povisi razinu dopamina. Dakle, dopamin je hormon koji nam je ovdje bitan za osjećaj zadovoljstva. Na koji način se postiže taj osjećaj zadovoljstva? Primjerice, evo opet jedna svakodnevna situacija gdje na društvenoj mreži vi zapravo imate objavljenu svoju vlastitu sliku koju prvo vide vaše najuži krug prijatelja i pratitelja koji označi da im se sviđa. Na taj način je povratna informacija već kod vas da je nekakav osjećaj zadovoljstva se počeo razvijati. Onda društvena mreža odluči proširiti krug prijatelja kojima pokazuje tu vašu istu fotografiju, što znači povratno ćete vi zapravo dobiti još više ljudi kojima se sviđa vaše fotografije i na taj način sustavom nagrađivanja oni su uspjeli ostvariti u vama zadovoljstvo. Ali ne samo to. Kada god kupite nekakav predmet, objekt na internetskim stranicama, uvijek vam ponude onaj još nekakav gratis dodatan. To je sve način na koje ove gigantske tehnološke kompanije zapravo upravljaju nama samima, a da mi toga nismo niti svjesni. Pa onda nije ni za začuditi kada se smatra da je
prema nekim studijama zapravo ova naša svakodnevna borba sa tehnologijom i sa uređajima već unaprijed izgubljena bitka, jer oni djeluju na ono gdje smo mi najslabiji, a to su naši primarni instinkti. Kako se to zapravo sve odražava na nas? Činjenica je da smo sve više naših intelektualnih vještina prepustili nekakvim uređajima koji se nalaze oko nas. No je li zapravo dobro živjeti u takvom svijetu i ostaviti takav svijet na onima na kojima svijet ostaje, a to su naši najmlađi? Zamislite samo dijete koje je u dobi od nekih 3 do 5 godina svoje starosti, to isto dijete ne bi smjelo biti okruženo sa više od sat vremena gledanja u bilo kakve ekrane i uređaje. Međutim, radili su istraživanja na mozgu djece koja su stara od 3 do 5 godina i koja su bila zdrava. Rađene su magnetske rezonance i došli su do zaključka da bijela tvar u mozgu, koju možete zamisliti kao nekakve kablove ili žice koje međusobno moraju uspješno komunicirati da bi se informacije prenijele, odnosno da bi informacije se dalje izvršile u obliku bilo kakvog zadatka. Ta ista bijela tvar je u ovom slučaju neorganizirana i smanjeno razvijena, pogotovo u onim segmentima koji su nužni u smislu literarnosti, u smislu govora i komunikacije. Pa onda nije ni začuditi da od malih nogu djeca imaju lošiju komunikaciju sa svojim roditeljima. Ali ne samo to, to se preslikalo i na ono razdoblje kasnije. Pa jednako tako niti adolescenti između 12 i 14 godina zbog prekomjerne uporabe bilo kakvih pametnih uređaja manje i lošije komuniciraju sa svojom okolinom. Što smo s jedne strane izgubili sposobnost komunikacije, to smo nastojali nadoknaditi na najkraći mogući način kako nekome dostaviti informaciju, a to je porukom. I to porukom tipkanom na tipkovnici. Dok jedni znanstvenici zagovaraju da je to način kako ćemo unaprijediti naše senzomotorne sposobnosti, pogotovo onih najmlađih, drugi i dalje smatraju da je rukopis, odnosno pisanje rukom, i dalje najbolje. I studije to i jesu pokazale, odnosno pokazalo se da je učenje slova i dalje najbolje način kako bismo mi njih lakše prepoznavali, kasnije imenovali i mogli onda usavršiti vještinu čitanja, odnosno pisanja. A to su jednostavno dokazali ovim testovima koji su bili vidljivi ne samo kod djece koje su tipkala na tipkovnici, već i ona koje su to pisala ručno. Dakle, ova sličica vam prikazuje jedno istraživanje rađeno na vrtićkoj djeci i djeci predškolske dobi, gdje su ta djeca ista ova slova pokušavala prepoznati, kasnije imenovati, ali s jedne strane na računalu, s druge strane na papiru. I kako smo izgubili i smanjila nam se sposobnost prvo komunikacije, drugo načina na koji pišemo, tako nam se i smanjuje i sposobnost apstraktnog razmišljanja. A to nam je nužno. Zašto? Zato što je čovjek jednostavno predodređen da pamti činjenice, da pamti podatke. I to je način na koji mi zapravo proširujemo i produbljujemo volumen našeg intelekta. Kako se to ostvaruje? Svi mi znamo da postoji kratkoročno i dugoročno pamćenje. Kratkoročno pamćenje je ograničeno. Ograničeno je na nekih svega 4 do 7 podataka istovremeno. To vam se najlakše može predočiti na način da zamislite kada se nalazite u grupi ljudi koju ne poznate i pred vama je 10-ak novih ljudi koji vam se predstavljaju svojim imenom. A vi jednostavno, nažalost, niste zapamtili svih 10, nego eto između 4 do 7 imena. I to je normalno. Ali ponavljajući tih 4 do 7 zapamćenih imena, vi zapravo stvarate i prelazite iz kratkoročnog u dugoročno pamćenje. Na taj način oslobađate volumen kratkoročnog pamćenja za neke novo pridošle informacije. I to je način na koji mi stječemo ne samo dugoročno pamćenje, već i apstraktno razmišljanje. Stoga je nužno da što više informacija mi pohranjujemo u naš mozak. Jer čim znamo da će se informacije ili bilo kakvi podaci pohraniti na neki drugi medij, na neki drugi uređaj, manje se trudimo. A dakako da zbog tih svih korištenja pametnih uređaja čovjek se i umori. Pa su tako bila istraživanja rađena na evo nama srodnoj znanosti, odnosno govorim o studentima medicine i medicini, gdje se ispostavilo da studenti medicine zbog prekomjerne količine i uporabe samih ovih pametnih uređaja imaju lošiju kvalitetu sna, ali ne samo lošiju kvalitetu sna, nego i manje spavaju, što se pogotovo doticalo muške populacije. A nije ni čudo kad prema nekim podacima mi čak i do 150 puta dnevno
pogledamo na svoje uređaje. Iako taj broj možda se čini jako velik i u ovom trenutku nedostižan, razmislite samo o onim trenucima kada je došla neka signalna poruka, bilo kakav zvuk koji vam je došao i vi ste u tom trenutku uzeli svoj mobitel u ruku i pogledali na njega. Pa onda više taj broj od 150 puta na dan i nije toliko velik. Što više, zbog toga su neki studenti prema studijama razvili i to osjećaj anksioznosti, stanje anksioznosti i to, ukoliko je riječ o umjerenoj anksioznosti, već nakon 25 minuta razdvojenosti od svojeg mobitela ona se počne javljati, a ako je riječ o težem obliku, čak i nakon 10 minuta. Međutim, nije samo anksioznost ta koja se razvija. Prema nekim istraživanjima razvija se i depresija, pa čak i do stanja suicidalnosti. Što znači, postavlja se jedno pitanje koje je zapravo začarani krug. Da li je osoba depresivna, pa zbog toga previše gleda u svoj, na primjer, pametni telefon, ili je zbog prekomjernog gledanja i korištenja pametnog telefona osoba postala depresivna? Dakako, činjenica jest da sve ove uređaje koje imamo oko sebe i sva ova tehnologija koju svakodnevno koristimo ostavlja promjene na našem mozgu. Nekada su to korisne promjene, međutim ne nužno uvijek. Dakako da će najviše promjena učiniti na onim najmlađima i na mladim odraslima, ali čini promjene i na onima starijima. I to one promjene koje nažalost ne želimo vidjeti. U svakom slučaju razmislite samo o jednom primjeru koji ću sada dati. Rađena su istraživanja gdje su djeca bila u prostoriji sa klavirom. Tri grupe ljudi. I prva grupa je bila ostavljena sa klavirom i imala je 5 dana intenzivan tečaj sviranja. Druga grupa je samo zamišljala da ga ima, a treća grupa nije imala nikakav kontakt s klavirom. Rezultat je bio takav da osobe koje su i imale intenzivan tečaj, ali i samo zamišljale, imale su promjene koje su bile vidljive na magnetskoj rezonanci, dok treća grupa nije imala nikakvih promjena. Pa razmislite dobro o ovome što sam rekla idući puta kad budete vidjeli nekog od svojih bližnjih kako igra neku igricu koja je u agresivnom i nasilnom svijetu. Kakve posljedice može imati već takva igrica na mozak čovjeka, na mozak malog djeteta, kad mi govorimo ovdje o sposobnosti zamišljanja koja ostavlja posljedice na mozak i to vidljive na magnetskoj rezonanci. Sve u svemu, trebali bismo ipak naći način da ovaj opravdani strah koji smo ovdje izrazili ipak pretvorimo u barem djelomično sigurnu zonu. I to se može napraviti, a rješenja su prilično jednostavna. Počnimo od onih najčešćih stvari koje nas okružuju, to su obično ovi pametni telefoni s kojima radimo svakodnevno. Dakle, činjenica je da mi njih koristimo malo pa često, međutim ako bismo utišali tonove ili isključili tonove, na taj način bismo spriječili da nas one ometaju u nekakvim terminima kada mi to ne želimo, pogotovo tijekom noći. To je način na koji si možemo osigurati kvalitetan san dovoljno dugo vremena. Osim toga, kad ste u društvu sa prijateljima, možete naslagati takozvani toranj mobitela i na taj način spriječiti da itko od vas koristi mobitel. Osim toga, možete i uključiti mobitel na punjenje negdje izvan prostora koje vam ne bi onda moglo smetati i na taj način osigurati si da mobitel vam ne bude u dosegu ruku, odnosno da vam ne ometa san jednako tako. I napose, ni slučajno nemojte dopustiti da vam mobitel ometa tijek vožnje. U svakom slučaju, ono što nam sljeduje je jedna zapravo kriza identiteta. Odnosno, na koji način? Na taj način što tehnologija doista utječe na nas kao cjelokupnu jedinku. Što znači da idućih par godina ili desetljeća treba razmisliti kako zapravo tehnologiju možemo upotrijebiti, a da ona bude pomagalo, a ne zamjena za naše znanje i da nam ona omogući ostvariti sebe kao jednu cjelokupnu jedinku, kao jedno samosvjesno biće. Pa bih stoga htjela samo završiti sa jednim citatom autora na društvenoj mreži. Nažalost, autor je nepoznat, ali rečenica koju je upotrijebio je prilično zanimljiva. Kaže, život je bio toliko jednostavniji dok su Apple i BlackBerry bili samo voće. Hvala vam lijepo i drago mi je da smo se vidjeli makar i u ovom virtualnom obliku i do sljedeće godine vidimo se.